Ja sam iz Lukavca, Ševal, u penziji sam, redovno dolazim svake godine ovde na terme u Gračanici, izuzetno je dobro, pogotovo u zadnje vrijeme, dobro mi se popravilo, ambijent je dobar, čisto jezero, pogotovo plin, kako su sada ugradili, odvajanje plina vezano za izvajanje, ne osvišteni sumpor, ništa, hrana je dobra, kafa je dobra, parking ima, ležaljk ima, sve to u cijenu od 5 maraka. Izuzetno mi koristi svake godine, svaki puta, sve bolje i bolje se osjeća kako dolazi ovdje na ove termalne vode. I ja i sube izuzetno se bolje osjećam što se tiče peta i svih zglobova kompletnih, puno bolje i puno prijatnije i lakše. Čak imamo i masažera ovdje pozadnji, ili ko hoće da uslugu i tu da koristi, može i to da koristi, imamo i masažer tu.